zahvaljujem Posavskoj televiziji, hvala što ste došli, što ste nas posjetili uopšte u ovom našem malom mjestu Atnak Puhajmu. Mi jesmo mali, ali eto pokušavamo nešto da stvorimo, da se vidi hrvatski dom Atnak Puhajm i ujedno da nam vi dođete. Hvala Bogu. Hvala još jedan put. Hvala. Nešto misli mene na godelo, kad mi opet nekako se htjelo da budemo kao nekad sami od te ljeta večer dani, da budemo kao nekad sami od te ljeta večer dani. Jelo, jelo, jeleno, nikad nije izgubljeno. Još to nekad ja se rado sjetio lijepi, da nam ogona kako sam ja kao bio i kod nogi cura odlazio. doživio Čekanica čega tuđite jedno slučaja mojega, noć je tamna, ja idem na prijedlog kod curice u susjedno stelo, došao sa djevojčinoj kući, sad namjera da čuju oči na vratima, dočeka me mala za njom. Koji njena stara mama pitao sam djevojčine mame, bil nas htjela ostaviti dame, Bili svojoj i curici dala da vica
lijepo, hvala. I o pjesme Šalgijumi, razde Barabe. Da vidimo za Tomo, Krunu i Damira za sve goste. Tomo, ne slušaš Tomo? Šalgijumi, razde Barabe, samo za društvo iz Žepčana. I od njih za sve vas. Napili se, goni pa Pražani, goni pa Pražani. Napravili,
letnja zabava u Atlant Puhajmu nastavlja se do kasno u noć ili bolje reći do ranih jutarnjih sati, a mi se moramo vratiti u redakciju kako bismo vam, poštovani gledatelji, sve ovo pripremili. Kada ste pogledali cijeli snimak, ja vjerujem da vam je bilo zanimljivo, da vam je bilo i na momente vrlo zabavno pogledati i lijepu atmosferu i lijepe pjesme koje su izvođene na ovoj zabavi, a vjerujem da vam je posebno bilo drago i prepoznati nekoga vama miloga i dragog prijatelja ili člana familije. Budite mi zdravi i veseli, uživajte i dalje uz program Posavske televizije, a mi idemo dalje. Ko zna gdje će nas put odvesti u sljedećoj emisiji.